blagdane. Utakmice su ponovo ponudile prvo razreda nogomet. Gledatelji polako osjećaju da ono najvažnijeg tek dolazi, pa već u ranijim poslijepodnevnim satima u dvorani se nađe nekoliko stotina ljubitelja prvorazrednog, kao što smo rekli, malog nogometa. Još uvijek su aktualne utakmice po skupinama, po čemu je ovaj turnir jedinstven u Hrvatskoj. Podsjećamo i na slatku prvu nagradu u iznosu od 50.000 kuna. Strijelci su po običaju bili iznimno raspoloženi i ovoga puta. Rekord za sad drži momčad Skmita s 11 pogodaka u glogovničkom poletu. Na popisu strijelaca, kažemo i to, vodi Josip Horvatinović iz Ferrostroja Drave 90 iz Novigrada Podravskog s 5 posunutih golova. Šetnja dvoranom uvijek te dovede do nekog zanimljivog sugovornika. Ovoga puta to je bila legenda križevačkog sporta, profesor Josip Šikić, predsjednik udruge sportova grada Križevci. Evo i ove godine imamo veliki odaziv klubova, odnosno ekipa. Ove godine smo stavili prvi puta i veteranski turnir, tako da zadovoljimo i one više koji haklaju mali nogomet. I posle nove godine kreću i 16 finala. Završni dan donosi proglašenje najboljih sportaša grada Križevaca. Tako je, već to nekoliko godina za redom. Najboljeg sportaša, odnosno sportašicu i sportske kolektive proglašavamo na finalu ili prije finala našeg turnira. Pred punom dvoranom, pa preko 1000 ljudi dođe na finale. Smatramo da je to jedan dobar način gdje mlade ljude, mlade sportaše prezentiramo i pokazujemo, evo, pred cijelim gradom. Evo, iskoristit ću ovu priliku da svim sportašima cijele naše Hrvatske želim sretan Božić, da ga u miru i veselju dočekaju, a naredna godina neka nam bude veselija i puno više zdravlja, veselja, a normalno i sportašima puno sportske sreće. Za se vas željenog dobrog nogometa u Križevcima, ponedjeljak je dan za ponovno druženje s loptom. Prva utakmica na rasporedu je u 17:30. Sve što ste